Nakon vrlo teškog, ali rezultatski uspješnog gostovanja u Vogošći na otvaranju nove sezone Premijer lige BiH, rukometaži Hrvatskog muškog rukometnog kluba Zrinski će u derbiju drugog kola na domaćem terenu ugostiti RK Borac Emtel iz Banja Luke. Tim je povodom danas u prostorijama kluba organizirana preskonferencija. Plemići su svjesni da je pred njima još jedna teška utakmica. RK Borac Emtel prošlogodišnji je sudionik SEHA lige i ujedno jedan od favorita za naslov. Ipak odlična igra i rezultat na startu prvenstva dao je rukometašima Zrinskog svojevrstan vjetar u leđa. Uz podršku domaćih navijača, plemići vjeruju u još jedan pozitivan rezultat. Mi idemo na pobjedu, imamo dozu samopouzdanja od prve utakmice u Vogošću gdje smo uzeli bod. I uz našu dobru igru mislim da će rezultat otići u našu korist. Na domaćem smo terenu, to je naša prednost. U Vogošću smo pokazali da se možemo sa svima nositi i sa svima igrati. Bod iz Vogošća dao nam je dozu samopouzdanja i tu na našem terenu ja mislim da će Mostar biti neosvojiva tvrđava ove godine. Utakmica između Hrvatskog muškog rukometnog kluba Zrinski i RK Borac Emtel igra se sutra 16. rujna u dvorani na Bijelom brijegu s početkom u 20 sati.